Good evening, everybody. Dobra večer svima. I would like you to stand up, Molila bih da please, ustanete and we shall i pray izmolit ćemo the Our Father, Oče naš, but I will pray it for ali you na in Aramaic, jeziku which aramejskom, is the language of Jesus. Isusovom jeziku, In the name of u the ime Father, Otca of the i Son, Sina of the i Holy Duha Spirit. Svetoga. Amen. Amen. Abun Vasula bashmayu, moli Oče naš na aramejskom. nefkedashmoch, tite malkutoch, nehwe sebionoch, aikanot bashmayov baror, hablan lahmot sunkonon yaumono, washbak lan haubain wahtuhain, aikanot dofnan shbagn lahubain, ulo ta'lan lesyuno, elu fasun min bishu, metul dilochi malkuto, وحايلوا وتشبحتوا الإعلان علمين آمين. Please sit down. Molim vas, sjedite. Well, just giving you a little bit of my Reći ću background. nekoliko riječi o svojem Although I was životu, introduced, iako su me već I'm sure predstavili, there are here ali many vjerujem people da ovdje ima ljudi who would like koji to bi know a voljeli little znati bit nešto više of kako je how this ova charisma karizma has come počela. about. So as you heard, Kao što I come znate, from the ja Greek sam Orthodox krštena u Church. I'm Grčkoj baptized, pravoslavnoj crkvi, and I'm married to udana a sam za Lutheran, Luterana, Swedish Šveđanina, man, so already there is some već sort of na neki ecumenism način to je in the family. ekumenizam u obitelji. I have two sons, Imam dva sina, one who is 29, jedan ima and the other 29, one is a drugi 34. One 34 who's 34 godine. is married, Ovaj and I'm stariji je already već grandmother. oženjen i ja sam baka. So from the Od 17th 17. of prosinca December, imamo we had unuku. a baby girl. I was born in Egypt, Ja and sam rođena my u parents as Egiptu well, and we are from 4 i generations moji roditelji from in također. Mi Egypt. smo četvrta generacija I was rođena u one of these Egiptu. people like you Ja sam find jedna out od there onih a koji lot, ima mnogo u and in svijetu. every country, I would say, Krštana, baptized Christians, kršćanka, ali but koji not nisu practicing prakticirali their svoju religion. vjeru. Why? Zašto? We don't Ne know. znam. Various Iz raznih reasons. There were razloga. various reasons. In my case, A u mojem slučaju it's just jednostavno went je to away. napušteno. I mean, my parents were not Moji su that roditelji, terribly church iako goers, nisu but they išli were baš praying često u crkvu, mnogo lot su molili at kod home, kuće. I remember. Sjećam se And, toga. Kad sam se When I got married, udala, I stopped going to potpuno church sam prestala altogether. ići u crkvu. I never used to Nisam go išla either ni o in the big velikim feasts blagdanima, like Easter kao što je or Uskrs i Christmas Božić. time, at Christmas. So in my family, there Tako was da u no mojoj prayer obitelji and nije no bilo ni molitve, ni practicing prakticiranja religion. vjere. My children Moja were su growing djeca up in rasla, a this da way, ništa not nisu znali o knowing Bogu. Christ nor nothing. Because in Godine 1985, when 1985. kad mi se God Bog approached me približio in this special way, na taj which is osobiti actually, način, I would rekla call bih it to je a miracle, čudo, 'cause in jer this way this is a takav miracle. način jest čudo. Easter was Kad se approaching, približavao and I Uskrs, asked my upitala son sam then, svojeg sina, what is Easter što je for Uskrs you? za tebe? And A he on je said, odgovorio, holidays praznik, from school ne ide se u školu, and Christmas and the Easter bunnies. uskršnji zečići, and chocolate, čokolada, eggs, jaja and i that's tako it. dalje. To je to. Nothing to do Ništa with vezano the za ono što reality of Uskrs what jest. Easter was. So, of course, I Onda explained sam mu to him objasnila what što Easter je was Uskrs. then, and he was Bio je very surprised iznenađen and i listening. slušao je. Because children listen. Jer djeca They listen. slušaju. Once you talk to them, they listen. Tada sam So I understood how shvatila far my children kako su would naša have djeca gone odrasla without the bez church, crkve, without knowing ništa anything nisu znali about o Jesus, Isusu, about our Blessed Majci Mother, Božjoj, about our o saints, svecima etc. i tako dalje. Now, I was one of these people in Bangladesh A ja that sam had- bila jedna od onih u Bangladešu lots of koji su imali friends. puno prijatelja and you know, sometimes i kad people netko tell you, pita, did you have this jeste li experience imali with kakvo God iskustvo because Boga something wrong zbog came toga into što u your family, obitelji ima like a bolesti, sickness or some žalosti sad news i or tako something like dalje. this?
God Pa could Bog use može koristiti this svaku thing as well. od takvih He could situacija. use every Bog way koristi to bring people svaku back prigodu to da vrati svoj narod God k is sebi. always active in Jer our Bog je lives. uvijek aktivan u And našem always životu gives us several i uvijek nam daje graces milost and i prigodu da nas opportunities to vrati k return to sebi. him. There's no one of Jer us nitko od who nas could say, well, ne može I never reći felt kako God, nikad or I nije never osjetio Boga, had any, niti je presence of osjetio God nazočnost in my Božju. life. It's wrong. To je pogrešno. There's always Bog that. je uvijek Only s that nama. we don't pay Jedino attention. mi ne obraćamo We don't. pažnju. Now, it was one of these times in my life that I was a tennis Bila player, sam tenisačica, and I was almost a rekla bih fanatic fanatična tennis player tenisačica, because I was always jer sam in the stalno courts, bila na terenu, competing natječući with, se s other drugim teams. timovima. I was also fashioning clothes Bavila sam se just for the manekenstvom hobby, iz hobija kao as a model. manekenka. and I was painting Slikala sam slike na canvases, platnu, and that is in the family, a the to gift nam of je art. obiteljski dar So I was very umjetnosti busy and i socializing. bila sam veoma And this was my zauzeta, life. družila se s ljudima. Now, any Bila sam woman would have zadovoljna been happy jer to sam be like imala this sve. because I Zapravo had ja sam everything. imala Absolutely everything, it was just at the peak na of my vrhuncu, success when bila God na came. vrhuncu uspješnosti kad je Bog došao. And when I will not go Ne into želim detail ići u in the detalje beginning because jer ima you know, toliko there is toga so reći much o to onome say što nam Bog govori. about what God is saying. And basic message A temeljna is unity, poruka as je, you heard. kao što ste čuli, So I will not stick jedinstvo. to the beginning, I although ne it is želim se very zalijepiti za interesting to početak find ovih out poruka, how it started day by day. But ali that je is veoma possible to zanimljivo read kako in je the books počelo you dan have za out there. danom, ali to možete čitati u But I just knjigama. tell you a few things in the No, beginning, želim reći how nekoliko God riječi approached. kako mi se Bog Now, približio. to a person who has Osobi never koja had any nije imala catechism nikakve either. pouke iz katekizma. Nothing. I was Bila just sam totally potpuna blank in my neznalica, mind. zapravo In ja fact, sam I thought vjerovala and i believed mislila u in my svojoj naive naivnosti mind da je that crkva the church jedna, was one. ali One, je but podijeljena different među narode po nationalities. And nacionalnostima. then Jesus started A to onda mi je Isus reveal počeo to me otkrivati one kako thing smo after mi a time, podijeljeni, kaže, ne how samo na 2 ili we 3 are dijela, divided. He says nego not only na in 2 or 3 pieces, but in i verije. splinters. Tako je onda. That was his expression. To je njegov izraz. This is a very sad tone To je rekao from vrlo Jesus to tužnim come. tonom He's very unhappy i about veoma this je division, nezadovoljan tom because it is a podijeljenosti, jer je sin. to We will come back to that. grijeh, ali na to ću se vratiti Now, poslije. The first approach was Prvo the mi se angel, približio my moj guardian anđeo angel. čuvar, My On se guardian samo angel pojavio, just appeared, and I did a not ja ga see him nisam with vidjela the svojim tjelesnim physical očima, eyes, but with the nego eyes of the očima soul. svoje duše. This is an interior To je vision, unutarnje which viđenje is clear, i to je very, very veoma, clear. veoma jasno viđenje. And I could hear A from čula within sam i me njegov the glas voice, unutar even the svojeg tone srca. of the I voice. to veoma jasno, Now, jer the proper razlikujem word čak i is ton njegova locution. glasa. Today we Prava call it riječ za to je locution, lokucio, and the a vision viđenje, that is ako je given, dano kao if it viđenje, is given to a je vision, onda unutarnje I viđenje. have it as an interior vision. So when there is this I vision, ako ima even takvih now, viđenja, after 20 years, čak i sada, nakon when I 20 read the godina kad message čitam and te I know there was poruke, a vision in a that znam da je dano message, viđenje, I cannot ne mogu forget zaboraviti where gdje je it to was, bilo. because it's like imprinted. To je jednostavno Because when utisnuto. God speaks Jer kad directly, Bog govori it's not like izravno, a to nije teacher, kao kad ti govori human, učitelj, that ljudsko he will give biće, you the lesson, koje ti daje lekciju, and then you note down, you zapisuješ, retain registriraš parts of it, you jedan register dio, some of it, but a sometimes onda you nekako forget zaboraviš parts of it dio because toga it's human. jer je to ljudski. Whereas, No, when God kad Bog speaks, govori, even čak a i simple jednostavno question he will pitanje, give, primjer, ta je it riječ is poput like a rijeke river, his word. koja se dijeli u Because više it's- rukavaca it splits up this i word in vodite several u- rivulets, guiding u you veće into more treasures bogatstvo of znanja. knowledge. So it is Znači, not nije just what samo he gives ono you, što but ti he je leads dao, you into nego many te vodi other k većem treasures of znanju, knowledge. So what tako you da obtain od from Boga God is quick zadobiješ learning, brzo very učenje quick koje learning and bude imprinted. utisnuto u tebe. Imprinted that you Tako cannot utisnuto forget. da ga It's je there. nemoguće It's zaboraviti. impossible to forget the next day or Ono je even a tamo, year or nemoguće two ga je before- zaboraviti after that. idućeg dana ili So godine that's the ili ikada. difference, and that U is tome je why razlika. in Pa exactly tako je 3 točno za 3 years godine Bog učinio mogućim Lord made it da ove possible to poruke become postanu public. javne. That means to speak to the public. Before, Točno za the 3 3 godine. years, Prije te I 3 knew godine nothing, nisam ništa znala. and Nisam no imala catechism pojma o in my life, katekizmu. therefore no knowledge at all. Nisam After uopće these imala 3 nikakvo years znanje. of teaching, Nakon and te it's 3 amazing godine, because how
If you saw me, Jer to je if you just začuđujuće kad went biste into samo the vidjeli, room kad bi došli u where I sobu, was kad called sam and pozvana I i was kad primam receiving the poruke. message, you'd see Nikoga nobody. ne vidite oko mene, ja But I would sjedim i be čekam da waiting to čujem hear unutar within sebe me and write i down. zapisujem. And this went A to on može trajati for satima hours svakog every dana. single day. Može trajati Like 3 it could sata, be 3 hours, ili like it 6 could sati, come 6 hours up to pa čak 9 do 9 hours per sati. day, writing. And Tako that je was bilo especially in the osobito u beginning, početku. every single day I was Svakog called. dana sam bila Every pozivana na opportunity pisanje. God found that I Svakog was slobodnog available, trenutka he koji called sam me. imala na Of raspolaganju, course, I had to Gospodin choose. me pozvao. I had to drop Dakako, my tennis. ja sam se morala odlučiti. Completely, Morala sam se because potpuno there was no odreći time for tenisa, that anymore. jer više nisam imala And I vremena za started to to. withdraw Počela sam from se povlačiti certain od things određenih that took stvari my koje su mi time, oduzimale vrijeme u in my životu. life. Jer for za God Boga was not one that nisu bile important. važne, dok je ovaj But posao his work was bio more važan. important. And Na in the kraju end, I sam found se myself našla gdje writing stalno non-stop. zapisujem. To the point Moram sometimes, reći, now, let me say also kao što that, ste as you već heard, I was čuli, confused. da sam Because bila when jako the Lord zbunjena sa approached svim me, time. how could I know Kad mi that se this is true? Gospodin približio, kako It sam was mogla znati da je happening. to istina? So I used to Događalo se believe, da dok sam primala because I objavu, heard him. vjerovala sam, but when zato it što was sam ga over, čula. the message, and Ali I kad had to do završi, other kad odem na things druge in dužnosti, the day, počnem I sumnjati. started to doubt. I said, Rekla no, bih si, it ne, can't to be. ne može biti I mean, istina. whoever heard Tko je još that danas God čuo da speaks Bog today? govori? Because in my life, Ja I to had nisam never čula u heard. svom životu. Whereas in reality, God always Dok nam speaks. zapravo u stvarnosti Bog And he can stalno speak govori. whenever he wants. I on može govoriti kad god to And poželi i to kog god on whomever izabere. he chooses. To za Boga nije So this is, nemoguće. it's not impossible for God. Ali But za for mene me, jest. since I've Jer never za heard takav about this fenomen phenomenon or ili charism, karizmu nisam čula. Always when I was free again, I kad I prestanem was pisati, thinking, odmah no, kažem, there ne, must to be ne some može sort biti of Bog, explanation. to je It can't be nemoguće. God, it's impossible. And I had A nisam nobody imala to nikoga ask da se because all my posavjetujem, jer su friends moji were like prijatelji me, bili they were tennis tenisači players kao i ja and not going sama to i nisu church. išli u crkvu. So there was impossible to find Te je out. bilo nemoguće sve to istražiti i to je bila, I would say not worry, ne bih but rekla it was a briga, cross. ali je bio It was a veliki cross moj for me križ. because it was happening, A I to was se sve writing, događalo. I was Ja sam progressing, pisala, I was- napredovala sam and i yet počela I was sam starting prepoznavati to Boga recognize na God način in the way that we kako ga should trebamo start loving ljubiti him i and poznavati getting to know ga. him. And Jer to know poznavati God and Boga i understand razumjeti God, Boga, this is to je important. važno. is the To je biggest najveće pleasure you blago can have koje in your možemo spiritual zadobiti u life. svojem duhovnom To know životu. God and Vjerovati u understand God. Boga i To razumjeti believe in Boga, God jer is one thing. i demoni Even vjeruju, the to i demons, vjerovati u they Boga je believe in jedno, jer i God. demoni vjeruju u Boga, they don't ali ga love ne him. ljube. Znači, So to know poznavati God is Boga je another jedna thing, stvar, and to understand ali him razumjeti ga is još je even dublje. deeper. Because Jer through kroz taj this dar, gift, I would tu say, through milost, this grace, vršit ćemo točno you will be doing exactly God's volju will. Božju. And to come to this Uz napredovati progress pak of dotle, getting to know him, poznati this call Boga, that he's giving us through to je life in poziv God koji nam is Bog like a school, upućuje. step by step. Pravi život u You Bogu, start to je kao approaching škola, ide se your korak Father, po korak. our Father, the Počinjemo se Creator, and približavati getting to know Bogu, him upoznavati in a Boga, very našeg intimate Oca, way. na jedan veoma intiman This is način. important to To know je God veoma važno, in an upoznati intimate Boga way. na intiman But način. I will come to Ali na that to as ću well, doći kasnije, that it's not jer just nije u intimacy pitanju that samo he intimnost asks s from Bogom, us, but nego also i the strah fear of the Božji. Lord, the two things together. To dvoje zajedno. Now, in the beginning, it U was the početku je angel, bio moj anđeo, and the angel čuvar, wanted i me on to- je tražio, before prije nego God's mi se Bog approach, približio, the angel had to come to anđeo me je and došao i ask me tražio to da pray, čitam to Sveto read the pismo. scriptures. So I did A not ja have nisam a imala Bible Bibliju at kod home. kuće. And, Pa sam mu rekla I said to the angel, I don't da have ne, the ja Bible. nemam Bibliju. And then he said, yes, A I on know, mi je just go odgovorio, and get znam, one. idi i uzmi But jednu. then I said Upitala to sam him, ga, ali gdje? in Bangladesh, U Bangladešu. it's a Muslim country, To I je will never muslimanska find any zemlja i Bible ne there. mogu je tek tako But this naći. was not really the Zapravo, real thing. It to was nije because bilo I radi didn't want toga, to get a nego Bible. zato što nisam htjela I thought, Bibliju. what am I going to Pitala do sam now? se, pa I što have a će, Bible što će here, na Bibliju my reći moj husband, what muž, he's going moji to say, prijatelji? my friends, Brinula what he's sam going to se say, and I was worried zapravo about what što the će others drugi would reći o say meni. about me, the Tenisačici, tennis namjesto da player. uzmem Instead of reket having u a ruku, racket in my hodat hand, ću I will be going around okolo with a Bible noseći in my Bibliju hand. sa sobom. And I didn't want that to be I nisam known. željela da se to So I was sazna. Bilo mi je embarrassed. So I neugodno. used to find Pa sam se arguments prepirala with sa my svojim angel. anđelom. So my angel A said moj
moj anđeo je rekao,
Go to the Idi u American američku school and you'll školu i find the tamo Bible ćeš there. naći u the knjižnici library. Now, I Bibliju. was debating whether to go or Raspravljala not. sam se In the otići end, ili I ne, ali said, sam "I better odlučila go." otići i donijela And I sam Bibliju went. kući. And I found a Bible. Rekao je, I čitaj, brought it home. čitaj. And he said, Ali "Read." kako? Otvorila sam Now, read Bibliju how, nasumce where, with all this thick Bible. I thought, well, I just open at random i and našla što find what gospodin the Lord kaže. is saying there. Čitala So I sam did that. psalme And I went into the Psalms. Now, I know enough Ja English znam to engleski understand dovoljno the da Psalms. bih razumjela When I psalme, read down ali the ja nisam words, razumjela I ni did jedne not jedine understand a riječi. single word. Ništa. Nothing. A And onda then se nešto something dogodilo. happened. There was this way To je that I bio način understood da razumijem that in da front pred of Bogom God, ne I mogu cannot read čitati his njegovu word. riječ, Why? Because I'm jer totally sam blind potpuno slijepa, and I'm in total u darkness. potpunom mraku. And that hurt me To me so toliko much zavoljelo that I da wept. sam zaplakala. It was so Bilo je painful to bolno realize shvatiti my svoje, condition. svoje stanje. And then that was not finished. A tu nije Because bio the angel kraj, started jer mi je to tell me anđeo what počeo I've govoriti done, što certain sam things in učinila my u life životu that did not i please kako God and in sam fact zapravo offended vrijeđala God. Boga. Now, when we see Kad mi vidimo our svoje sins, grijehe, mi the ih way we vidimo see na them, ljudski we način. see them with human eyes, with human understanding. Sa, We go to odemo na confession, ispovjed we i repent, pokajemo se. but not in this Ali way. ne na taj način. Kad mi je When on he showed pokazao me grijehe the things that I offended God, kojima sam vrijeđala Boga in God, with Božjim God's očima, eyes, how kako he ih sees Bog them, vidi, they were different. to je bilo They were drugčije. not the way we A see ne na them. način kako ih mi They were vidimo. horrific. To su bili They were veliki big. grijesi, iako I su thought se they meni were činili tiny malenima, little things, but in ali God's oni eyes su u they Božjim were očima enormous and ogromni i ugly. ružni. And so I was so shocked Bila sam šokirana to see kad sam se myself, vidjela, kad sam the way vidjela God stanje u sees- kojem me used to Bog see me vidi, in that condition, vidio prije moga before obraćenja. repentance, I wept I and plakala wept, and sam that i was plakala i every tako je single bilo day for svakog dana u 3 3 weeks. tjedna. The angel came, made me Anđeo know bi opet another došao s thing, novim and grijesima it went on i and on. tako se And nastavio it was poput just like vatre, fire. Immaterial fire netvarne vatre that koja je burned, gorjela i burned spaljivala all these sve things one stvari that did koje not se nisu please sviđale God. Bogu. And I truly repented I with zaista tears in sam my se eyes. kajala sa When suzama I u say očima. to the people, like Kad vidim crowds ljude, like this, mnoštvo kao ovog, kad what is pitaju it- how kako would we znamo know? što je How- volja how Božja, could we know God's will within us? što Because treba everybody učiniti wants da to do se God's svidimo will. Bogu? You want to please God. Jer Everybody wants svi to go žele to ići u heaven. nebo i So svi we have to želimo do God's vršiti will. volju Božju. So how are we going to do Kako this? to da učinimo? So Pa people ljudi say, kažu, Holy Spirit, pa po duhu isn't svetomu. it? We call the Pozovimo Holy Duha Spirit upon us Svetoga to give na us nas the light da in da our svjetlost eyes and to give us light našim to see očima i God's da nas will. prosvjetli da vidimo volju But that's a Božju. mistake. A to je pogrešno. Because you cannot call Jer the ne Holy možemo Spirit poslati before Duha going through Svetoga prije repentance. nego se prođe kroz Because the Holy Spirit pokajanje. Jer Duh will Sveti not ne dolazi na dušu u come grijehu. upon a soul who is in debt to sin. I And ne he može cannot fill you with ispuniti his svojim life životom if you are filled i with ne može other ispuniti svojim elements within you. So one životom has to ako ste empty ispunjeni himself drugim elementima unutar through sebe. repentance, Čovjek se prvo mora confession, isprazniti but kroz true pokajanje, repentance, and the ispovjed, more you repent, iskreno the more you are pokajanje. true Što in ste your iskreniji u repentance, svojemu the more kajanju, you empty to se yourself, više and the more ispraznite, space to you više give to the Holy oslobađate Spirit, prostora and the more za light Duha he Svetoga can give i you. on vam And daje in the više end, svoje he wants to svjetlosti possess i you. na kraju on And vas you will be posjeduje wanting to possess i the Holy vi Spirit ćete and be željeti one. da posjedujete Duha This is Svetoga when you can i da say in budete the end, jedno s I'm njim. walking with God. I moći ćete Because you will reći, going, ja hodam you s will Bogom, be going jer ćete at the ići same istim pace korakom that s Bogom God kojim wants you On to go. želi da idete. So this is always I come back Uvijek se and I vraćam say, na to, jer to only je through jedini put. repentance, first Samo repentance, kroz and pokajanje. then Prvo pokajanje, you will a tek tada obtain ćete the zadobiti Holy Duha Spirit. You will Svetoga, possess the Holy posjedovati Spirit. Duha Because the Svetoga. Holy Spirit Jer Duh wants, Sveti he's želi willing da to nas invade obuzme us svojom with his svjetlošću i and turn our preobrazi lives, naš transfigure our život lives, and make our u lives into a heaven nebo and i into an neprestanu unceasing molitvu. prayer. To So je this is Isusovo the teachings of poučavanje Jesus od from the samog beginning. početka. In fact, I will Vratit come ću se na taj already dio kad budem at the govorila part kako where mi se the Bog Father Otac approached. približio. God the Father. Because Zapravo, it's a ovo je Trinitarian duhovnost spirituality. presvetoga trojstva. So when the Father Kad mi se approached, Bog now, Otac približio, in my kad sam u youth, djetinjstvu when I slušala, used to kad su u hear mojoj Greek grčkoj people in obitelji my govorili o family Bogu, speak oni about su God, o njemu they made him so govorili severe kao o strogom judge. That's sucu. it. And even
A when onda you kad have, se a djeca child playing igraju and then pa he is budu malo naughty, zločesta, and the mother majka keeps stalno saying, govori: "Don't be ne naughty, budite don't be zločesti, naughty," ne and then budite in the end he zločesti. stumbles, Pa kad se falls, dijete saplete and i hurts. povrijedi, majka The kaže: mother would say, "You see, vidiš, God punished Bog te you, kaznio, told you." rekla sam ti. So, with this S tim thing da of nas Bog God is kažnjava s tom punishing, Božjom and God is strogonošću, severe, and God that, you mi se withdraw. povlačimo. And you Ne don't želiš want znati to za know nekoga koji je somebody who is tako so krut, rigid. And a that's to je wrong. pogrešno. Because Jer kroz God, svoje iskustvo through my znam da nam Bog experience and kaže, the message that he says to us, he on says, kaže, "They oni are ne not govore o speaking mojoj of my slasti, sweetness. They are o not mojoj speaking of my nježnosti tenderness as kao a father." oca. He On says, kaže, yes, my da, moja strogost je velika, severity is as great ali as my toliko mercy. koliko i moje milosrđe. Yet, Jesus A Isus described kaže, in two words the on Father, in two words, opisuje that's oca in u dvije two rečenice. sentences, the Father, he Moj said, "My otac je Father is kralj, a king, yet ali so toliko motherly. majčinski. He is the On je judge, sudac, yet ali so tako loving pun and ljubavi i tender. nježnosti. He is the On je Alpha and the alfa i omega, yet ali so tako meek. blag. So this was the To description je of Isusov Jesus at opis one kad stage je jednom when želio he govoriti wanted o to talk ocu. about the Father. And it is A true. istina je, When kad the mi se Father otac približio, approached, and I did premda not ga have a nisam vision of vidjela, him, but I heard him i and kad he je said, rekao, "I am your father." ja sam tvoj otac, Just that. samo to, I am ja your sam father. tvoj otac. It was To so je bilo powerful tako snažno to start with da all je the trenutno image I made razorilo of God the sliku Father oca was kakvu sam ja demolished in one imala instant. Because zbog of that te tenderness, nježnosti. but Ali za mostly mene prvenstveno for zbog me, tog it was this očinskog paternal glasa. voice. You Vi knew that he jednostavno was truly znate da je your on vaš father. There otac. was absolutely no doubt. Nemate He was sumnje. your Vaš father otac prije before your vašeg father zemaljskog oca. He was the number one. On je broj jedan. And he made you I understand vi morate when he shvatiti said, kad on kaže, "You come from ti me." potječeš Now, it was od God mene. who was speaking. Jer to je Bog When koji God govori. speaks, I say, A he kad on govori, penetrates the to soul. prodire u dušu. When he says, I kad "I on come- kaže, you ti come potječeš from od me." mene, You ti knew zaista znaš da absolutely potječeš that you od really Boga. come from him. I And then kad he kaže, said, "You ti descend pripadaš meni, from me. ti znaš You belong da zaista to me." pripadaš njemu. And when he said you belong to me, he knew that absolutely you belong. You are the Ti si flesh of his tijelo flesh, the njegova bone of his tijela. bone. There's no doubt. Ti si kost No doubt. njegove kosti. Nema We are of sumnje. kingly Mi smo descent. kraljevskog We roda. are of royal Kraljevski descent. potomci. We are from majesty. Potječemo od So veličanstva. why in our lives do Pa we zašto se ponekad u sometimes svojem behave životu ponašamo poput zvijeri? like the beast? Gospodin The Lord kaže, says, "But you vi come from potječete od splendor. sjaja. You are blessed Vi ste in our blagoslovljeni u image. našoj slici. So why do you listen Pa to the zašto onda beast slušati and zvijer damage i that uništavati tu holy svetu image sliku is imprinted on koji je u us, nas utisnuo? within us? So this is also To je također to da se remember podsjetimo from where we come, odakle potječemo, to lead da a holy vodimo life. sveti život. Now the Father, as I said, Kad when mi je he otac spoke, govorio, kao što sam rekla, a on govori na tako očinski način, dotle da je moja duša bila potpuno obuzeta njime, upijena u njega. Osjetila sam da ga znam, postao mi je poznat, bio je moja obitelj, moj rod, moj rod, obitelj. Bilo je to tako moćno, pa kad mi je rekao, kad je tražio da molim Oče naš, te namjesto da sretno odgovorim, zašto sretno? Jer je to bila jedina molitva koje sam se sjećala iz svojih školskih dana. Bila sam sretna što mi je ta molitva ostala u sjećanju. Te namjesto da odgovorim, da Gospodine, da Bože, s mojih je usana skliznulo, da, tata, tata. I uplašila sam se. Kako sam se usudila reći tata? Da sam bar rekla oče, a tata ipak je žargon. Zapravo, to je Abba. Ali on je odmah rekao, jer je znao da sam se uplašila, rekao je, čeri, ne boj se. Tu riječ tata primio sam kao dragulj.
I sviđalo mu se. I rekao je, želim da me ljubiš više. A to je poruka za sve, ne samo za mene. Jer inače bih ja sretno sjedila kod kuće i primala poruke. Ne bih putovala. Ali Gospodin mi je zapovjedio, idi i svjedoči. Govori, budi moja jeka i daj ono što si primila i reci im da izuzmu tvoje ime iz knjiga i stave svoje ime. Zato izuzmite moje ime kako bi osjetili da Bog govori vama. A rekao mi je, želim da me ljubiš. A ja sam odgovorila, ja te ljubim. Znate, kad god upitate ljude ljube li Boga, oni će uvijek reći da. Pa ako jedva malo vjeruju u njega, reći će da. Ali koliko? Koliko zaista ljubimo Boga? On želi, a riječ koju je upotrijebio bila je jednakost ljubavi. Jednakost ljubavi, a to je toliko mnogo. Pa koliko ljubavi mi možemo uzvratiti Bogu? On nam daje svoju ljubav, ali mi moramo uzvratiti na njegovu ljubav. Pa kad sam rekla da ga ljubim, on nije rekao, pa to nije dovoljno, nije mi pregovarao, nego je jednostavno rekao, ljubi me više. Ali ako me želiš više ljubiti, moraš mi se približiti. Ne možeš ostati tako daleko. Moraš doći bliže, primaknuti mi se, doći bliže k meni, govoriti mi srcem, s jednostavnošću srca i postati intiman sa mnom. Ali nikad ne zaboravi da sam ja svet. Znači, dvije stvari koje traži od nas, približiti mu se kao dijete, jer kad dijete govori s ocom, ono govori s jednostavnošću, izravno iz srca, jer svaka molitva, a kad god govorimo s ocem, to je molitva. Pa, ako je to potpuno obična molitva, ako govorite iz srca Bogu, uvijek iz srca dolazi istinitost. Jednostavno istina. A to je veoma moćno. I on kaže, govori mi iz srca, s jednostavnošću srca, ali nikad ne zaboravi da sam ja svet. Na taj način mi mu se moramo klanjati, štovati ga i biti puni strahopoštovanja u Božjoj nazočnosti. Znači, dvije stvari kao strah Božji i jednostavnost, biti poput djeteta sa svojim ocem. Tako je bilo od početka. Bog ima svoje metode. On nije došao i rekao mi, ja sam te izabrao da pišeš poruke, dođi, zapisuj i idi s njima i nosi ih među ljude. Ne, postoji čitav proces. Prvo je bio poziv anđela da me dovede do pokajanja. Zatim približavanje Boga Oca, Isusa, Duha Svetoga, Majke Božje, da bih počela pomalo upoznavati Boga i da bi ga počela ljubiti više nego prije. Kako bih bila kadra služiti Bogu, s ljubavlju ga služiti. Nema svrhe služiti Bogu iz dužnosti bez ljubavi. Važno je služiti Bogu s ljubavlju. A koje je najveće služenje Bogu? Što znači služiti Bogu najbolje što je moguće? To je dovesti Bogu neku dušu natrag. Vratiti jednu dušu natrag Bogu, to je najveće služenje koje možemo ponuditi Bogu. Jer duše su tako dragocjene Bogu. Svatko je od nas dragocjen u Božjim očima. Svatko od nas je pozvan da postane živi oltar za Boga. A to znači zaista željeti promijeniti svoj život i biti ozbiljan u želji da promijenite život i susretnete Boga kroz molitvu. Kad je poslije Isus došao k meni, prva rečenica bila je: koja je kuća važnija? Tvoja kuća ili moja kuća?
rekla sam, tvoja kuća, Gospodine. To je značilo crkva. A on je rekao na veoma svečan način, oživi moju kuću, uljepšaj moju kuću, sjedini moju kuću. Kad sam to čula, premda nisam imala pojma što nije dobro u crkvi, rekla sam Isusu, ti, Gospodine, vrlo dobro znaš da ja tu ništa ne mogu i ne znam ništa i ne znam što bih s time. Rekao je, umri sebi, svojem egu, tako da moj Duh Sveti može disati u tebi. Poništi se potpuno. Ne želim imati nikakva suparnika u tebi. Za mene u to vrijeme te riječi mi ništa nisu značile, osobito suparnik. A onda je učinio da brzo shvatim. Ubrzo poslije toga pogledala sam na sat, a on mi je rekao, to je moj suparnik, kad mjeriš vrijeme provedeno sa mnom. Ali najveći suparnik koji je protivnik Bogu jest naša volja. Mi moramo umrijeti svoje volji, svojemu egu, moramo razapeti svoje tijelo, moramo umrijeti svemu što smo mi. Umrijeti sebi znači biti ništa. Kad je to rekao, rekla sam, pa ja ništa ne znam. A on je odgovorio, ja želim ništa, ostani ništa. Kroz tvoju ništavost ja ću pokazati svoj autoritet i da ja jesam. Zapravo on je rekao, dopusti mojemu Duhu Svetomu da preobrazi tvoju dušu iz pustinje u vrt, gdje ja mogu imati odmora u tebi. Dopusti mojemu Duhu Svetomu da preobrazi tvoju dušu u palaču, gdje ću ja biti kralj i gdje ću vladati nad tobom. Išao je dalje i rekao, dopusti mojemu Duhu da preobrazi tvoju dušu u nebo, u raj, jer samo u tom raju bit ćeš kadra slaviti me. To su bile, rekla bih, prve riječi koje su došle od Isusa. A želim vam reći, tako da znate, Isus me nikad nije pritiskao, primoravao. Uvijek je tražio dopuštenje. Rekao bi, dopusti mi, počeo bi. Vidite kako je nježan. Dopusti mi da upotrijebim tvoju ruku da piše. Dopusti mi da daj mi svoje vrijeme da pišemo. To je blagost i poniznost Božja, našeg Oca, Isusa i Duha Svetoga. Oni nas nikad ne primoravaju. Oni su veoma nježni, a tako i s ovim porukama. Kaže, daj ih onima koji ih hoće čuti, a oni koji neće da ih čuju, neka ih ne čuju. Ništa nije nametnuto ljudima, oni su slobodni odabrati da ih čuju ili ne. Zašto se Bog danas manifestira u ova naša vremena? U vremenima kad se zlo toliko umnožilo. Jer Gospodin kaže ovim porukama, u ovo vrijeme milosti dolazim s milošću i obraćam vam se u pjesništvu. Moje izgovorene riječi su religija i krijepost. S uljem radosti pomazujem sve one koji mi se približe. Pečatim njihova čela. To je moje približavanje svima vama u ova vremena. Moje približavanje znači spasenje, spasenjska pomoć, milosrđe. Kad biste samo shvatili što vam nudim, ne biste samo tako stajali. Otvorili biste vrata svojega srca i pozdravili me s dobrodošlicom.
danas u naše vrijeme možemo slobodno reći da se ova manifestacija Boga, jer ima ljudi koji vide Gospodina u ukazanjima, vide našu Gospu, osobito naša Gospa ima mnogo ukazanja. Ta se manifestacija umnožila. Ta manifestacija Boga zapravo znači pohod Gospodinov. Može se nazvati pohod Gospodinov, zapravo prolaz Gospodinov među nama. A možete ga zvati i krštenje Duhom Svetim, ili krštenje vatrom, ili pohod Gospodinov, ili dan Gospodinov, ili nova pedesetnica. Doći ću na tu temu. Jer kad Bog govori, on dolazi da nas opomene, da nas malo uobliči, jer smo zaista skrenuli s pravog puta od Boga. Zapravo, ova vremena su, Gospodin kaže, predkazana. Apostol Sveti Pavao u drugoj poslanici Solunjanima, glava 2, kaže da će u posljednja vremena, a to je sada, a što ne znači kraj svijeta, nego kraj jedne epohe, bit će vrijeme velike pobune. U Svetom pismu se kaže pobuna, a to znači apostazija, raskol. Znači veliku, opća apostazija u cijelome svijetu. Biće dekristijanizacija kad ljudi ne budu vjerovali u Boga. Na primjer, kad u mojoj zemlji upitate mlade ljude o Bogu, oni vam se u lice smiju. Pitaju vas, zar vi još uvijek vjerujete u te mitove od prije 2000 godina? A to su mladi naraštaji, to je naša budućnost. A što se događa? Sotona opet zavodi svijet, kao što je prvo zaveo Evu da nama ne treba Bog, jer mi možemo biti bogovi. Možemo biti kao Bog. Znači, ne treba nam Bog. Stvaramo svoja vlastita pravila kojima hulimo na 10 zapovjedi Božjih, njegova pravila i propise. To je današnji svijet. Zlo, a zlo, kaže Gospodin, uzrokuje prirodne katastrofe. Zemlja se buni, čak se i priroda buni. Zato imamo toliko nesreća, prirodnih nesreća, jer svijet postaje tako zao. Mi smo izobličeni, ali Gospodin ne zaboravlja, on nas ne zaboravlja, on je uvijek tu. On se manifestira i vodi se duhovni rat između dobra i zla. Bog šalje Svetu Majku svuda da se ukazuje, da upozori narod i pozove na molitvu i natrag svojemu sinu. To je Marijina uloga. Kad Gospodin govori o danu Gospodinovu ili o novoj pedesetnici, to je prolaz Gospodinov kroz naš život, u našu dušu. Njegov prolaz je vatra i gori. A šta sagorijeva? Opačine i grijeh u nama. A to boli. To je očišćenje. Božji prolaz je naše očišćenje. To je dan Gospodinov. I tko god se nije pokajao i ispovjedio, njegovi su grijesi nagomilani i dan Gospodinov će biti veoma težak za njega. Jer će ih morati iščupati i spaliti do korijena sve što je zlo. A to je trpljenje. To je strašno. Ali to je istodobno i milost. Moram reći da je predivno proći kroz to, jer iako boli, postaješ proziran. On te čisti svojom vatrom. A nova pedesetnica, Gospodin kaže, jer je o tome govorio, možda katolici ovdje znaju da je Papa Ivan 23.
u jednoj svojoj molitvi, a on je molio za jedinstvo, da nam Gospodin pošalje drugu pedesetnicu da obnovi svoju crkvu, svoje stvorenje. I to se sada događa. Ja sam očekivala, kad je Gospodin o tome govorio, da će iznenada na neki nadnaravni način po cijelome svijetu svi primiti kao neku vrstu plamenih jezika i da će doći do trenutačnog oživljavanja. Ali moramo znati, ako Bog govori na tako moćan način, on uvijek djeluje na tako prirodan i neprimjetan i neuočljiv način. And not remarkable. That's the way Tako God Bog koji se izražava na uočljiv način djeluje na blag način. Morate obratiti pozornost na male znakove i ne očekivati velike spektakularne znakove, jer znakove nam daje svakodnevno u našem životu, ali ih ljudi ne uočavaju zato što su mali. Zato drugu pedesetnicu, kad je govorio o njoj, nikad nisam razumjela. A onda mu se na jednom svidjelo da mi da shvaćanje o tome što govori. Pa rekla sam, to se već događa. Druga pedesetnica je već počela. Jer kad Bog govori, on će prigovoriti, ali uvijek će dati nadu. Nada je Duh Sveti. U naše vrijeme Duh Sveti je aktivan kao nikad do sad u povijesti. On zaista obnavlja svoje stvorenje. On obnavlja svoje stvorenje i to se događa poput plime. Plima nikad ne zapljusne naglo, ne primjećujete je. Dolazi postupno u laganom kretanju, a onda na jednom se nađete gdje se voda diže polako, veoma tiho. Tako se događa druga pedesetnica. I sigurna sam da u svojim obiteljima imate iskustvo, jer je netko bio dalek od Boga, duhovno mrtav, čiji je možda smrad dopro do neba, a onda iznenada, bez ikakvih zasluga, Bog se približava toj duši i šalje svojega Duha Svetoga u punoj snazi s vatrom i u ta tjelesa udahnuje uskrisujući dah i ta osoba ustaje, obasjana vatrom Duha Svetoga i poput Samarijanke koja je otrčala u selo, objavljuje da je iskusila Božju ljubav, okusila Boga i odjenula svjetlom i postala svjedok, apostol posljednjih vremena. A to se događa. Ne mora značiti da ta osoba mora svjedočiti za mikrofonom. Ne, karize smo mnogostruke. Na primjer, ljudi koji su sve ovo pripremili. Što mislite, ko su oni? Laici, obični ljudi, ali apostoli. Gospodinovi apostoli, oni su obnovljeni, bili su prije mrtvi, duhovno mrtvi, ali onda je došlo do obnavljanja u njima od strane Duha Svetoga, ispunjeni vatrom, da drugima navješćuju ljubav Božju i okupljaju ljude diljem zemlje da dođu i čuju Božju poruku. To je također jedna vrsta apostolata. Gospodin nas uči moliti. Kako moliti? To je stalno moliti, neprestano. Znate, ja sam s Gospodina učila svaki korak od samog početka. Kad je Isus jednog dana došao i rekao, želio bih da moliš bez prestanka. Rekla sam, Gospodine, ali ja to ne mogu. Ja sam majka, kućanica, a imam i kućanske poslove. Ne mogu se moliti non stop. I Gospodin me pustio da tako brbljam, a onda je rekao, nisi razumjela. Moliti bez prestanka ne znači da želim da budeš 24 sata na koljenima. Moliti bez prestanka znači da tvoje srce čezne za mnom
tvojim Bogom po cijeli dan. Kad tvoje srce žeđa za mnom, tvojim Bogom po cijeli dan. Kad tvoje srce želi mene, tvojega Boga po cijeli dan. Kad si svjesna moje stalne nazočnosti. To je molitva bez riječi. Molitva bez riječi, to je tiha molitva. To je najuzvišenija molitva. To je tiha molitva, meditacija. Najuzvišenija molitva. A kako doći do toga? Kad počneš ljubiti Boga na takav način, nakon što si ga susreo, više ne možeš više bez njega. Jer znaš da nakon toga, bez Boga, tvoj je stol prazan. A s Bogom tvoj je stol pun. Bog postaje sve za tebe i ti govoriš samo o Bogu. Tvoj razgovor samo o Bogu, ti čezneš za njim i počinješ slijediti najveću zapovjed, to jest ljubiti Boga svom svojom snagom, svom svojom dušom. To znači slijediš najveću zapovjed ljubiti svojega Boga i bližnjega svoga. Proročki duh danas sve nas nagoni na pomirenje i sjedinjenje. Pomirenje u obitelji, s prijateljima, među zemljama, među narodima i pomirenje unutar crkve, te također i na sjedinjenje. Tako da kazivanje iz Svetog pisma stavimo u praksu, da po ljubavi koju imaju jedni prema drugima, znate da oni dolaze od mene. Shvatite da živimo u vrijeme neizmjerne milosti i milosrđa. Kad Duh Sveti silazi u punoj snazi da obnovi svoje stvorenje. Evo što Gospodin kaže. Obnavljam svoje stvorenje. To je početak tog obnavljanja. To je moj prolaz između grobova, kroz ova prostrana groblja. Moj prolaz pretvorit će te grobove u slavne katedrale vatrom moje ljubavi unutar njih. O sjedinjenju crkve Gospodin mi je još na početku dao viđenje 3 željeznih šipki. Šipke su bile veoma blizu jedna drugoj i bile su veoma krute, uspravne. Kad Gospodin daje viđenje, on daje i razumijevanje kako bi objasnio viđenje. I shvatila sam da šipke predstavljaju protestante, pravoslavne i katolike. Kad se to dogodilo, a bilo je to u početku, shvatila sam da sve što me Gospodin poučavao o intimnosti, o molitvi, neprestanoj molitvi, o stvarima crkve, i kad sam shvatila se on sada okreće prema pitanjima crkve, uplašila sam se. Rekla sam, ne, ja nisam spremna imati išta s problemima u crkvi. Jona je otišao na lađu da bi pobjegao. Ja sam pak uzela auto i pobjegla iz kuće. Otišla sam na tržnicu kako bi se oslobodila tog viđenja. Ali viđenje je unutarnje i ono vas ne napušta, ono ostaje. Zatvoriš oči, ali ono je tu. Tako sam ja otišla na tržnicu, pokušavajući se odvojiti od toga. Nisam željela biti umješana u stvari crkve, ali onda sam čula Gospodina koji je glasno rekao: učenice, ustaj, pala si. Ja ću ti pomoći nositi ovaj križ jedinstva. Morala sam se vratiti kući, a Gospodin je tražio da nacrtam te 3 šipke i pitao: kako ćemo natjerati te šipke da se saviju? Njihove glave da se saviju kako bi jedna drugu dosegle i sjedinile se.
Pa je rekao, jedino da se sagnu u poniznosti i ljubavi. A to je ključ. Ključ koji vodi u jedinstvo jest potpuna poniznost, poništenje i božanska ljubav, prava ljubav. Ako toga nema, znači ključ još nije pronađen. Gospodin traži da crkve uguše svoj ego, da prakticiraju poniznost i ljubav kako bi se mogle sjediniti. No, ono što traži i što je najvažnije jest sjedinjenje datuma Uskrsa. Bez sjedinjenja datuma Uskrsa jedinstvo će se teško postići. On kaže, to nije težak korak koji se mora učiniti da bi se postiglo jedinstvo. Zašto? Ne znam, znate li da se pravoslavni kalendar razlikuje od katoličkog i da su se datumi Uskrsa prošle godine razlikovali čitav mjesec dana. Tako je to za svijet pravi skandal. Imamo 2 razapinjanja, 2 uskrsnuća, pa kakvu vjerodostojnost mi pružamo svijetu? Mi ih skandaliziramo, kaže Gospodin, i mi živimo u stalnom grijehu. Sviđalo se to nama ili ne, ali mi živimo u stalnom grijehu, jer razdijeljenost jest grijeh. Znamo da to nije naša pogreška što je crkva razdijeljena. Ljudi u crkvi, narod crkve je podijeljen. Nismo mi podijelili crkvu, nego naši preci, ali zašto mi odugovlačimo? Vode se pregovori oko toga, dijalozi, progres je napravljen, ali Gospodin želi da to ide brže, da bude više dobre volje, više poniznosti, više samozatajivanja. Veoma je važno znati da je ovaj poziv našeg vremena, poziv na sjedinjenje. Molitva i dijalog su potrebni, ali to nije dovoljno. Mora se djelovati. To kaže Gospodin. Gospodin nam se neprestance daje, bezrezervno, da nas posveti i pripravi za vječni život. On kaže, voli gledati sebe u nama, a to znači da mi postajemo poput zrcala i što smo više ispunjeni Bogom, to on više vidi sebe u vama. I on se raduje takvom viđenju. Na taj ću način zadobiti sve ono što meni već pripada kroz moju božansku ljubav koja će biti izlevena u vas. Vi ćete biti pobožanstvenjeni, preobraženi, tako da vas na sudnji dan moj Otac poistovjeti sa mnom. Vratila bi se sada na kajanje. Ljudi, rekla bih, ne vole trpjeti, premda to nije trpljenje, nego je zapravo podnošenje vatre Duha Svetoga, koja ih prisiljava da spoznaju svoju griješnost. Kad sam u početku toliko puta pitala Gospodina, zašto si izabrao mene, nisam se molila, nisam išla u crkvu, nisam bila kao te drage redovnice koje te ljube, nisam bila ništa od toga. Pa zašto si došao k jednoj takvoj osobi koja te ignorirala cijeli svoj život? A on je rekao, nisi li znala da me griješnost privlači? Kroz tvoju griješnost ja ću iskazati svoje milosrđe. To su bile njegove riječi, pa sam rekla, neka vas Gospodin prizemlji i odvede u pustinju gdje on vodi svoje pomazanike, tako da vam u tišini pustinje dozove u sjećanje sve propuste
i zla djela kako bi se gnušali nad sobom. Neka vas Bog udari gorkim kajanjem zbog vaše ravnodušnosti prema njemu i ljubavi prema njegovu zakonu. Dopustite mu da učini sve te stvari tako da se ta preobrazba dogodi u vama, te potom on postane vaš gospodar, vaš odgojitelj, ali ne samo to, nego i vaš prijatelj i vaš brat, a onda s velikom nježnosti vidat će vaše rane i podignuti vas u svoje srce, kad će vam u uhu šaptati ove riječi. Sad moraš čuvati sva moja poučavanja, uvijek se sjećati početka, kako bi povećavao svoje znanje o meni, svojemu Bogu. Sada bih također rekla, a nadam se da ćete razumjeti, da čovjek može imati viđenje Boga dok je još na zemlji. Kakvo je to viđenje? To je unutarnje viđenje, to je kao kušanje Boga, njegove slasti, dok ste još uvijek na zemlji. To je kao blagi predokus blaženog gledanja. Ta slast Božja spomenuta je mnogo puta u psalmima, u Davidovim psalmima. Ako čitate Davidove psalme, on je bio zaljubljen u Boga, tako obuzet Bogom, njegovom ljubavlju. On je uvijek govorio da su riječi Božje slađe od meda, slađe od medenog sača. Bog je slađe od mednog sača, jer je kušao slast Božju. Toga se moramo sjećati, ne samo tako pasivno sjediti i govoriti kako mi ne poznamo Boga jer smo ga nekako u svojemu umu intelektualizirali, namjesto da nam je poznat kao ljubljeni otac. Zato moramo znati za njegovu slast i kad jednom okusimo tu slast, mi ćemo mu se još više približiti. I Gospodin u ovim porukama kaže da ćemo biti toliko obuzeti njegovom ljubavlju, da iako ste još uvijek među ljudima, u narodima, vaš će duh biti u nebu. Premda će se vaše tijelo kretati među ljudima, vaša duša i duh bit će kao anđeoska. Učit ću vas da živite u nama, krećete se u nama i dišete u nama. Kao što sam ranije već rekla, poznavati Boga i shvaćati ga, to je najveći dar koji možemo zadobiti kako bismo Boga bolje spoznali. To je znanje o Bogu. U jednoj poruci Gospodin je rekao, istinska teologija, prava teologija, jest kontemplacija o meni, vašem Bogu. To je prava teologija. Propustiti spoznati Boga je grijeh. Da smo upoznali Boga, znat ćemo to po preobrazbi koja se u nama dogodila, koja se u nama događa. U jednoj poruci Gospodin kaže, kad budete pitali što znači shvatiti Boga, on kaže, mene shvatiti jest prvo načelo mudrosti. To znači priznati mene za Boga i bojati me se. Bojati se mene znači izbjegavati svako zlo. To također znači vidjeti me svojim duhovnim očima dok ste još uvijek na zemlji. Bitno je za svakoga od vas kušati me dok ste još na zemlji. Važno je za svaku dušu tražiti takvo viđenje Boga. Pa ako vaša duša nije kadra dosegnuti moje visine, boriti se i ustrajati da uzdigne svoj duh kroz kontemplaciju, pa kako ćete drugčije upoznati Boga? Kako ćete vi, ako me niste vidjeli, biti jedan od mojih sinova i kćeri u mojoj svetoj svjetlosti? Dobro je činiti dobra djela za mene, kaže Gospodin, i slijediti određene pobožnosti
kao dijela ljubavi, zahvalnosti, dijela zadovoljštine, ali bit ću vam veoma razočaran ako umrete prije nego me upoznate. Biću veoma žalostan kad bi umrli sada, prije nego ste me razumjeli. Mnogi od vas su zaposleni svojim dnevnim obvezama, što mi je drago, ukoliko su izvršene s ljubavlju, iako su u skladu s mojim duhom, ali sve će to biti nepotpuno ako se ne otvorite milosti i ne priznate me u mojoj intimnosti. Dao sam vam upute o bizanskim lekcijama, da doprete u najvišu kontemplaciju, da dosegnete mene. Nejasne i krute formulacije nisu moj način poučavanja, nego moja teologija zasniva se na istini i božanskoj ljubavi. To je moja teologija. Sada bih malo govorila o Duhu Svetomu, jer se radi i o drugoj pedesetnici. Htjela bih vas također podsjetiti da se u porukama Pravi život u Bogu nalazi bogato poučavanje o Duhu Svetomu. Jer Gospodin kaže, vi nešto znate o meni, Isusu, nešto malo više o Ocu, malo više zbog Starog Zavjeta, i Isus mnogo govori o Ocu, ali malo znate o Duhu Svetomu i dijelima Duha Svetoga i tko je Duh Sveti. Zato on daje opširno poučavanje o Duhu Svetom. Kao što sam rekla, daću mali dio o Duhu Svetom. On kaže, ja sam svjetlost i onaj koji živi u svjetlosti postaje dio te svjetlosti. U meni nema traga tami, niti ikakvoj sjeni. Milost sačinjava dio mene i svjetlost je također. Kad se milost umanji u nekomu koji me ustrajno vrijeđa, tada se svjetlost koja mu je dana umanjuje i postupno se gasi. Ako čovjek ostane u mojoj milosti, on ostaje u svjetlosti koja proširuje njegovo znanje u duhovnoj stvarnosti i bogatstvu. Budući da se unutar svjetlosti događa moćna preobrazba koja ga vodi u veće visine i dublje u mene, vašega Boga, vodeći dušu u veći napredak, oživljava ga i upaljuje plamenom i poput slamke podignute plamenom, tako da ga i ja podižem u veće visine svetosti. Ali oni koji otpadnu od milosti, otpadaju od moga vida. I kakav je to pad? Pad u najdublju tamu, u pokrov mraka. Svima vama dan je pristup da sačinjavate dio moje svjetlosti i postanete jedan plamen. Tako da kolika je milost svjetlosti, tolike su krijeposti koje su u svjetlosti i njih također zadobivaju oni koji borave u meni, u mojoj svjetlosti i po svojem intimnom odnosu sa mnom. Oni će oživjeti i postati svjetlo, dopuštajući vam da rastete u pobožnosti, istinski nalikujući meni, preobražavajući vas u Boga, preobražavajući vaš duh, dušu, srce, da izžarujete moju slavu. Jer unutar vas bit će plemenitost osobno, moje kraljevstvo i moje prijestolje. I svatko ko vas vidi, vidjet će mene, a ne vas. Svi skupa bit ćemo jedno. I ta poruka nastavlja dalje. To su, rekla bih, posljednje poruke pravog života u Bogu. Ali htjela bih vam nešto reći iz početka, jer sam sigurna da bi mnogi od vas htjeli čuti kako nas Isus poučava, zapravo kako dolazi u naš život. Ja nikad nisam blagoslivljala svoju hranu i Isus je došao poučiti me kako blagosloviti hranu prije jela. Jednog sam dana pripravila svoj ručak. Bila sam sama kod kuće i kad sam počela jesti, ugledala sam Isusa kako me gleda. Bilo mi je neugodno jer sam
žvakala, a on je gledao u mene. Nakon što je to potrajalo, upitao me, je li dobro? Rekla sam, da, gospodine. Nije ništa rekao, a onda je upitao, ne želiš li da ti blagoslovim hranu? Rekla sam, da, gospodine. I on je blagoslovio hranu i ostao do kraja mojeg objeda. Ali sad sam znala što je želio. Želio je da mu zahvalim. To je bilo poučavanje o blagoslivljanju. A onda o Euharistiji. Jednog je dana tražio da pišem, a to je bilo u trenutku kad sam bila gladna. I njegovo prvo pitanje bilo je, jesi li gladna? Rekla sam, da, gospodine. A on je onda veoma kraljevski rekao, uvijek budi gladna mojega kruha. A onda sam rekla, da, gospodine, ali ja sam govorila o drugom kruhu. A on je rekao, znam, ali koji je kruh važniji? Tvoj kruh ili moj? Rekla sam, oba. A on je rekao, tvoj kruh ne traje vječno, ali moj kruh traje. To je bilo poučavanje o Euharistiji. U drugoj poruci bio je to Bog Otac, koji je došao nakon što sam prošla kroz svu tu vatru, rekla bih koju mi je dao moj anđeo čuvar, odveo me u pustinju, sjećam se kako me je tamo ostavio, dok se ja nisam odlučila za Boga. Jer nisam mogla jednom nogom živjeti u svijetu, a drugom nogom živjeti s Bogom. Kao kad bih stajala na obje noge. Morala sam se odlučiti što želim. Želim li nastaviti ovako ili reći Bogu da. Bilo je to teško odlučiti. Ali da bi me natjerao da razumijem što znači izgubiti Boga, to je nadnaravno ako hoćete, jer ne bih mogla objasniti, no trudit ću se objasniti najbolje što mogu. Ja sam osjetila da me je moj anđeo čuvar napustio, da se nebo zatvorilo, a ja sam zapravo izbačena van u pustinju. To je trajalo 3 tjedna. Taj osjećaj totalne napuštenosti, ostavljena sama u pustinji i ja sam se zgrozila, moja se duša počela užasavati. Zazivala sam Boga, zazivala sam svojeg anđela, ali bila je potpuna tišina, potpuno odbijanje. Moja se duša uspaničila. Tada sam imala večeru za oko 30-35 ljudi, bliskih prijatelja, ali njihova nazočnost nije mi više odgovarala kao prije. Nije bila ugodna. Unatoč svih tih ljudi oko sebe, osjećala sam se veoma usamljeno. Oni mi više nisu bili dovoljno bliski prijatelji kao prije. Ja sam osjećala da mi nedostaje Božja nazočnost i on me natjera da to osjeti kao izbor. Vidi kako ti je bez mene, ti si sama. I jer to više nisam mogla podnositi, nakon 3 tjedna odmah sam odlučila. Rekla sam, ne, samo Bog. Ne želim ništa drugo osim Boga. I ja sam zavapila unutar sebe. Jahve, uzmi me, očisti me i čini što hoćeš sa mnom. Učini jednostavno što ti hoćeš. I mogu vam reći, a taj vapaj je dolazi iz dubine mojega srca. Tog istog trenutka osjetila sam nazočnost Boga i svojeg anđela čuvara. Moj se anđeo vratio i, kako se to u duhovnom rječniku kaže, odmah je počeo liječiti moje rane zadobijene u pustinji. Ali bilo je to strašno iskustvo, shvaćajući da je bez Boga naš stol prazan, da bez Boga nema radosti. Kad imamo Boga, mi smo ispunjeni radošću, želimo se smijati, skakati, želimo plesati kao David u psalmima, jer u sebi nosimo Boga i Bog je dodatak, on je više, a ne manje u našem životu.
To je moje iskustvo, ali tek nakon što sam Bogu rekla svoje iskreno da, vršit ću tvoju volju, čini sa mnom što god hoćeš, jer na kraju shvatila sam u svojoj glavi, ja ne pripadam sebi. On me je stvorio i ja pripadam Bogu. Pa zašto bih onda ja pokušavala birati što da radim? Neka on odluči što želi sa mnom, jer ja pripadam njemu, ja sam njegovo stvorenje. I tako je zapravo sve počelo. Ali nakon tjedan dana vratio se Bog Otac i upitao me, Vasula, imaš li ti što meni dati? Razmišljala sam što reći, ali on mi odmah reče, što god mi dala, a dobro je, dolazi od mene. Zato sam rekla, želiš reći da što god bih ti dala, a dobro je, nije moje? On je rekao, točno, sve što je dobro potječe od mene. Onda sam razmišljala i mislila, kako nema ništa. A onda sam se sjetila na jedno, da, možda ima. Razmišljala, pa znam crtati, znam slikati. Naslikat ću ikonu i dati tvojoj crkvi i sviđat će ti se. On se osmijehnuo i rekao, dar umjetnosti, pa i to potječe od mene. Zaista, u stvarnosti nisam imala ništa. A onda mi je on rekao, imaš svoju volju. Rekla sam svoju volju. Pa predala sam ti je prošlog tjedna. Predala sam ti svoju potpunu volju. A on je rekao, da, znam, ali želim to čuti svakog dana. Zato zapamtimo. Predali smo svoju volju Bogu, ali on želi čuti svakog dana. Danas ti opet predajem svoju volju. Tako sam i ja to naučila. Ima mnogo poruka i o našoj Gospi, prelijepih. Želim vam pročitati ovu i tako završiti ovaj naš susret. A završit ćemo ga s molitvom. Molitvom predanja i za ozdravljenje. Prayer of deliverance and healing. Isus je dao prekrasnu poruku o našoj svetoj majci. I kad sam ga slušala, on je zaista uživao dok mi je diktirao tu poruku. On kaže, o remek dijelo mojega oca, o uzvišeno remek dijelo Jahvino, zaručnice mojega Duha Svetoga, moje sjajno svetohranište, tvoje srce ljubljena od ljubljenoga, jedno je s našim. Tvoje srce, moj vrt zatvoreni, izvor zapečaćeni. Tvoje srce, izvor koji čini vrtove plodnima. Tvoje srce predivna, moje prijestolje na kojem sam čašćen. Srce od srca koje sam okrunio u našoj nazočnosti i u nazočnosti svih iz mojega nebeskog dvora. Kako može itko od mojih stvorenja odbijati tvoje srce? Moja majka u nebu stalno je proglašavana mojom majkom. Kad sam ja, Bog, sišao da bih po Duhu Svetom bio začet i rođen od djevice Marije, ja sam došao u svoje nebo. Sišao sam iz jednog neba u drugo. Napustio sam jedno prijestolje da bih sjeo na drugo. Poput svjetiljke na stalku našao sam njezino srce koje sja izvana i iznutra. Bio sam pozdravljen s dobrodošlicom u tom raju da bi bio proslavljen. Zato su moji anđeli tiskajući se zapitkivali jedne druge. Tko je to ispod vela? Zašto je se planinski vrhovi nisko klanjaju, pozdravljajući kad kraj njih prolazi? Tko je ta bez ljage na svojemu srcu i tako mila Bogu?
Jeste li vidjeli kako je čitavo Božje stvorenje gleda kad ona prolazi? Tko je ona koja poput izvora čini vrtove plodnima po svojim milostima, izvor žive vode? Tko je ona sa srcem tako čistim, punim božanske ljubavi, koja čezne za Bogom dan i noć u savršenom jedinstvu sa Svevišnjim? Tko je ta djevica tako ponizna nad svojim velikim bogatstvom kreposti i milosti, da je ni uzvišene Božje oči nikad ne ispuštaju iz vida? Mnogi su moji anđeli zanijemili u divljenju, ponestale su im riječi. Završit ću sa porukom za meditaciju kad odete, a to je za one koji mi ponekad dođu i kažu: znate, ja molim i molim, ali nema nikakva odgovora. Molim i ne osjećam Božju nazočnost. Molim i to mi dođe poput monologa. Nema odgovora, ni osjećaja, ni znaka. A evo što Gospodin kaže: dođi, ti koji još uvijek lutaš pustinjom i kažeš: tražio sam svojega otkupitelja, ali ga nisam našao. Nađi me, ljubljeni moj, u čistoći svojega srca, ljubeći me bez sebičnih interesa. Nađi me u svetosti, u predanju koje želim od tebe. Nađi me držeći se mojih zapovjedi. Nađi me zamjenjujući zlo ljubavlju. Nađi me u jednostavnosti svojega srca. Ne griješi više. Prestani činiti zlo. Nauči se činiti dobro. Traži pravednost. Pomozi potlačenima. Neka se ova divljina i jalovost uzraduju. Neka se tvoja mlakost razbukta u žarki plamen. Ostavi se svoje apatije i zamijeni je gorljivošću. Učini sve to tako da uzmogneš reći: tražio sam svojega otkupitelja i našao sam ga. On je bio uza me cijelo vrijeme, ali u svojoj tami propustio sam ga vidjeti. O, slava Bogu! Blagoslovljen naš Gospodin! Kako sam mogao biti toliko slijep? A onda ću vas podsjetiti da se držite i čuvate mojih načela, da se držite mojih načela i čuvate ih kako bi mogli živjeti. Hvala vam za trenutak, vratit ću se. Otvorimo svoja srca Gospodinu. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed be your name. Blagoslovljeno ime Tvoje, o ti koji čuješ molitvu moju. Blagoslovljen bio ti, Gospodine, koji izbavljaš dušu našu iz ponora. Blagoslovljeno tvoje milosrđe, po kojem nas privlačiš u svoje presveto srce, da nas oslobodiš i spasiš. Bože, ti si naše spasenje, naše blago, naš vid i naš život. Ti koji svetnevice očaravaš našu dušu i raduješ nam srca svojom nazočnošću. Dopusti nam okoristiti se tvojom nazočnošću. Isuse Kriste, u tvoje ime molimo, podari nam mir, cjelovitost i duh opraštanja.
Isuse Kriste, u Tvoje ime molimo. Predragi Gospodine, izliječi nas od grijeha i opačina naših. Izliječi nas, Gospodine, po sili Svetog Duha svojega. Izliječi nas duhovno. Iskorijeni sve zlo. Obnovi nas od duše sveti i oživi nas. Isuse Kriste, u Tvojem ime molimo, ozdravi naše duhovne bolesti, naše tjelesne bolesti i sve što muči našu dušu. Neka svaka nit našega srca odsad s ljubavlju navješta Tvoju slavu. Čuj naše molitve, preblagi Gospodine, i usliši nas. Amen. Molim, sjedite. Samo još nekoliko riječi prije no što odem. Sutra putujem u Švicarsku. Imam opet skup kao ovaj ovdje u subotu, a onda se u utorak vraćam kući. Sada živim u Washingtonu, DC. Moj je muž dobio službeni premještaj u Ameriku. Prije toga živjeli smo 6 godina u Rimu. Dok sam bila u Rimu, imala sam više prigoda ići u Vatikan i susresti se s monsignorom Fortinom, koji radi na sjedinjenju crkava, i upoznali smo se. Mogla sam mu sve reći što radim i on je znao što ja radim. A prije svog odlaska iz Rima bila sam pozvana na razgovor s kardinalom Kasperom. Njemačkim kardinalom koji radi na jedinstvu crkve. Bilo mi je drago kad su mogli reći da je ruska crkva sada više u dijalogu s njima, zapravo više nego ikad, a to je dobra vijest za njih. Tražili su da uvijek ostanem u kontaktu s njima, sad i oni u potpunosti znaju što ja radim. Jer u vrijeme dok sam bila u Rimu, kardinal Ratzinger, sadašnji papa Benedikt XVI, želio je ponovno pogledati moj slučaj. I on ga je počeo nanovo proučavati i trebale su mu pune 2 godine da ponovno pregleda poruke pravi život u Bogu i djelovanje pravog života u Bogu, a također i moju poziciju. I zaista kardinal Ratzinger je pogurao da se ponovno pregleda ovo pitanje. A počeo je tako što mi je postavljeno 5 pitanja u pisanom obliku, koje je on dao ocu Prosperu Greku. On je teolog u Rimu. Sada su mu 83 godine. Veoma poznati teolog, savjetnik Kongregacije za nauk vjere. Tako je otac Prospero Grek postavljen za posrednika i dao mi je pismo u ime kardinala Ratzingera da odgovorim na tih 5 pitanja kako bi se razjasnila neka pitanja koja nisu bila dovoljno jasna.
I ja sam odgovorila, a on mi je rekao, ne žurite, bio je veoma ljubazan, veoma blag. Rekao je, samo polako, nema potrebe da žurite, sve dok jasno ne objasnite. Ja sam to uspjela uraditi za 2 mjeseca, imala sam sve pripravno, tipkano na 33 stranice, pa kad sam vidjela 33 stranice, to sam shvatila kao znak da je Gospodin pomagao. Predala sam svoje odgovore i iz raznih izvora znala sam, koji su bili bliski kardinalu Ratzingeru, da je on bio zadovoljan s odgovorima i da je rekao pozitivno je na talijanskom il contento, što znači zadovoljan sam. Rezultat je da su se poslije toga sastajali mnogi inspektori i kardinali i razgovarali o tome što učiniti i na kraju mi je kardinal Ratzinger dao pismo koje je on potpisao, da odsad sve što je bilo u ranijoj notifikaciji što nije bilo jasno, sada nakon čitanja mojih odgovora, sada je razjašnjeno. To je zaista veliki Isusov trijumf. I ako želite, mi smo izdali knjigu Pojašnjenje Kongregacije za nauk vjere. Cijela je korespondencija unutra, tu su sva potpisana pisma, pitanja i odgovori i ukoliko želite, tu imate na raspolaganje, možete uzeti za svoje prijatelje, za svećenike, za biskupe i ponuditi im. Sad bih malo objasnila o ovim knjigama. Tu su knjižice kao ove na kojima ne piše pravi život u Bogu. Jedna je Oda presvetom utrojstvu, zatim ova pjesma zaručnika. To jest iz pravog života u Bogu, ali sastoji se iz dijelova. Ovo nisu dijelovi iz poruka pravi život u Bogu, nego je nastavak 12. knjige, to je knjižica o presvetom utrojstvu. I jedna i druga su presvetom utrojstvu. Ljudi vide ove knjige i ne znaju o čemu se radi, pa zato želim objasniti. Zatim ova knjiga, zagonetka zvana Vasula, vrlo jednostavna, zato što su to pitanja i odgovori, a napisao je Švicarac koji je poslije postao član švicarske vlade, dužnosnik, i koji je bio zainteresiran za moj slučaj. Došao je k meni u kuću da bi pisao knjigu, a on je veoma poznati pisac u Francuskoj i Belgiji. Ta je knjiga prevedena na više jezika, a imamo je ovdje na engleskom. Da bi razumio točno što ja radim, on je postavljao pitanja na koja sam ja odgovarala. Veoma se lako čita i na kraju ova, koju su mi dali da objavim, to je za one koji imaju poteškoća pri čitanju, koji nemaju dobar vid. Tu je govor na DVD-u. To je sve, a sada, budući da odlazim, sjetite se da ste vi ovdje, ali nemojte misliti da ste vi došli sami po sebi. To je bio poziv. Ja to zovem poziv od Boga. Vi ste odgovorili na taj poziv. On vas je doveo i drago mi je što ste se okupili ovdje iz raznih mjesta. I ja ću se moliti za vaš sretan povratak, jer znam za ljude koji su došli iz daleka. Molit ću i za vaše nakane. Ne znam koje su, ali Gospodin zna. On zna vaše imena i ja ću mu večeras spomenuti da odgovori
na vaše molitve i potrebe, kao i našu svetu majku. Ali također molim da vi molite za mene. Je li u redu? I za moju obitelj. Jer moj se muž nikad ne žali. Bila sam u 62 zemlje, a on nikad nije rekao toga je previše, sjedi kod kuće. On to poštuje, zna da je to moje poslanje. U početku je bilo teško za njega jer se oženio s nekim koga je poznavao, a poslije je otkrio jednu drugu osobu. A to nije bilo jednostavno za njega. I kažem vam, jer vas smatram prijateljima, bilo mu je teško prihvatiti da njegova žena ima dar i ponekad mi je prigovarao. Što misliš, da možeš promijeniti svijet? Polako, tvoje će sinove ismijavati ako se u školi otkrije da njihova majka kaže da je Bog govori. I tako dalje. Pa razumjela sam da to nije lako i da moj muž ne može sve to samo tako prihvatiti. Ali napokon milošću Božjom, samo po milosti Božjoj, on je počeo shvaćati da je to snažno i da to nije moja greška. Da ja nisam to tražila, nisam tražila taj dar. Tako da je on to polako prihvaćao iz godine u godinu sve bolje i danas, ako postoji mogućnost, on dođe na te susrete, što prije nije činio. Tako je Gospodin učinio napredak, uvijek imajte nadu u Gospodina i za svoju djecu. Nikad im ništa ne namećite. To je moje iskustvo s mojom djecom. Nikad im zaista ne namećem da nešto učitaju ili bilo što. To je na raspolaganju, oni znaju za to i zato će oni sami biti uvučeni u to. Ako im namećete, oni će reagirati i protiviti se. To je samo jedan savjet majke majkama. Hvala vam i neka vas Bog blagoslovi. Hrvatski prijevod završen 23. lipnja 2006. godine na blagdan Presvetoga srca Isusova. Bog blagoslovio.